Hvala Isuse Marije. Sve vas skupa pozdravljam, posebno naše drage prijatelje iz Hrvatske. Zahvaljujem im što su došli večeras ovdje da nam predstave svoju listu za EU parlament. Posebno im hvala što su osnovali Hrvatski savez, Savez za Hrvatsku. Što su nam dali priliku i mogućnost da naša Hrvatska bude bolja i pravednija u ovom moru laži i prevare. Posebno vam hvala što ste došli i podržati ovdje sestrinsku stranku Novosma i HKDU RAS. Hvala vam na tome. Teško je bilo što reći nakon ovakvih političkih autoriteta, a da vam glas ne zadrhta i da budete skoncentrirani. Pa evo, ja vas molim, vidio sam da govornici nisu čitali, da sam pripremio ovaj govor, znajući da nije lako govoriti nakon ovakvih političkih autoriteta, pa nemojte mi zamjeriti. Hrvati se kroz svoju povijest neprestano ponavljaju u svojim zarudama i svojim osvješćenjima, ali sa jednom malom razlikom. Zarude su sve djelotvornije, a osvješćenja sve manje. Nažalost, ponovno smo upali u djelotvornu zarudu nakon izbora 2000. godine. Prevarili su nas i razočarali. Naši lijevi i desni političari u našim nadanjima i očekivanjima. No, nismo ni mi bez krivnje. Tako neodgovorno i naivno, dali smo sudbinu naše djece u njihove ruke. Ta njihova iluzija pokazivala je stvari ljepše, ali lažne. Nažalost, stvari su bile lažne. I svi smo svjedoci jedne velike političke psihodrame koja se odvija posle smrti prvog predsjednika između hrvatskih političara i pripasnog i najednog hrvatskog naroda, koji u svojoj ruci i naivnosti želio biti dobro tamo gdje ga nije bilo. Politički glumci i manipulatori su se izmenjivali u 14 godina na političkoj pozornici, ali njihova politika konstantno ostala ista, antihrvatska i antikršćanska. I ne samo da je ostala ista, nego je neprestano razvijala nove metode za manipulaciju ljudskog psiha i ljudskog savješća. Prodali su nas. Da, dragi moji prijatelji, ratni suborci, niko od nas ni usno nije mogao zamisliti da ćemo ovoliko duboko pasti. Da će ponosni narod, pobjednička vojska, za čiju su se ljubav dogledali mnogi otimali, biti poražen ovako u miru. Postali smo razjedinjeni i slabi, bez ikakva utjecaja i snage u međunarodnim krugovima. Naše političke vođe postali su kolokoli koji okolo bluduju, a paše ne nalaze. Ovi trgovci našom pozicijom i sudbinom prodaju su najprije potajno sebe, zatim narod, njegove svetinje, stranim gospodarima za list zaštite i reći nekima. I to je istina. I to je istina koja vapi donela. I u njoj se nalazi ključ svih naših zala koji su nas našli na smrti prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana. Što sad učiniti kad smo svi zajedno došli u situaciju u koju je došao rasipni lakomi sin koji je završio svoju pustolovinu svinjcu jedući živove sa svinjama. Budemo li znali i htjeli reći kao ovo, idem k ocu. To jest ako u buduće budemo znali, prepoznati i birati političara koji bez poklonosno brane kršćanske vrijednosti i hrvatske interese, onda će Bog brzo slomiti širku s kojoj nas sad šiba zbog naših prenovih grijeha i opačina. A naš narod će se vratiti snaga i blagostanje i život kao što se u proljeće vrati u šumu nakon što je tmurna zima obrsti lišće. Znajmo nasljedovati primjer, povijesni primjer, povijesni Batakije, koji kad je vidio sličan okupustva i otpad koji mi danas gledamo, zavati iz dubine duše i reći, jao, zar sam se rodio
da gledam zatvor naroda svog i znaš da besposne sledi cilj dok narod mog propada. Što je učinio? Razdjelo je haljine, obukao kosti, poslao se pepeo. Priča kaže da su na utome podržali njegovi sinovi i njegova braća. Kad su to čuli kraljevi ljudi, dođe koji su silovi narod na otpad, sadoši ga nagovarati. Kaže, Matatija, ti si ugledan čovjek, utjecaj na ovom gradu, te prije prvi žrtvu. Kaže i Matatija jakim glasom, daleko od mene to bilo, za da ostavi vjeru od taca svojih. I dok je on to govorio, neki silov čovjek dođe da se isprsi, da pokaže, da se dodali tom kraljevu, namjesniku, priđe do žrtve. Kad to Matatija vidje, zadrtavno srce, obuze ga prave na gnjev, izvadi nož i zaklada na oltaru. U isti čas zaklada i kraljeva namjesnika. Pobježi. Opetnu se i zapadnije u borbu za slobodu svoga naroda. I uspijevaju pothvat protiv zakonika. Ono što je bitno, želim reći, kad je umirao, reče, pozvao svoje sinove i rekao im nešto što nama može biti pothvat. Kaže, djeco moja, živote svoje i živote svoje obitelji izložite za Božji zakon. U tom će vam biti slava i zasluga. Vjerujem da su predsjednici ovih političkih stranaka imali dovoljno hrabrosti da odbace kraljeve zavodnike koji su im sigurno nudili kraljevo prijateljstvo. I mnogo zlata i sreda u zamjenu za odustajanje od stvaranja Saveza za Hrvatsku. Jedinog političkog saveza u Hrvatsku koji je slobodan i bez kompromisno obrani svojih ovih naših kršćanskih hrvatskih vrijednosti. Oni ljudi neuporno odlaze da je Hrvatska vjesna. Jaki glas u viču toliki nezakonike koji su ustali protiv nas i naših svetina. Oni su izložili svoje živote i živote svoje obitelji. Možda bi Marko rekao ono što se mi sinoć rekao, što to pokusno znači. Evo sad ću malo, iako nije napisano govor, ali mi pada na pamet. Kaže Marko, dok ja ovdje odam po Hrvatskoj, sinoć mi reče, gotovo da mi sude počne. Moja žena, kaže, i moja mama ostale su kući sami, u šumi, jer mi je kuća u šumi, i strepeo će se nešto desiti. Dakle, ovo doslovno znači da su ovi ljudi stavili i izložili svoje živote i živote svoje obitelji, da bi nama i našoj djeci bila jedna sretna sudbina. U prvom polovremenu slomili smo komunizam, pobijedili agresora u Domovinskom ratu i nakon rata ostali na nogama nakon nezapamćene sotonizacije Hrvata i Hrvatske. Sinovi tame nisu uspio da nas slomili. I budite uvjereni da ovaj put neće. Bog im je stavio granicu koju ovaj put neće moći proći. U drugom polovremenu koje je otpočelo nakon oslobađajuće presude generala Anti Gotovine, očekuje nas još mnogo posla. Ali će Hrvati konačno imati Hrvatsku kako su sanjali naši preci. Ovaj pobjedonosni i završni pothvat nitko, ama baš nitko od ljudi neće moći zaustaviti. Kao što u proljeće se ne može zaustaviti jedna ljubičica da više. Kad dođe njezin čas, ona jednostavno više. I gledajući duhovne i nacionalne profile predsjednika ovih osam političkih stranaka, a imao sam vremena samo posluka i prije toga promatrati i prosuđivati. Koji su okupljeni Savjet za Hrvatsku, još sam uvjereniji da će se brzo postvariti obećanje koje nam je Gospa dala preko međugorskih vidioca 80. godina i do Golubja u Zagrebu, čujte, 1997. godina. Tada je Gospa rekao prijatelja. Ja sama sam izmolila od svoga sina milost za neovisnost i za ovu naciju. Vidite, Gospa kaže, ja sam. Na ovu naciju moj protivnik se posebno razbjesnio. U pokušaju, Gospa kaže u pokušaju. Ova vjetina trebala digniti narod, pojačati vjeru. Jer njihom manjači odluke što su nas slonili vjeru i narod. I ono što lošo kaže,
blokirali su sve stavovačke snage. Sve stavovačke snage se blokiraju kada se vjera gasi. Kada se gasi nada. Dakle, Gospa kaže da se uljubile sve sotonske i masonske sile daje unište u pokušaju. Ali kaže da ne boje se stada moje malo. Ja sama sam označila čast njihova poraza. Zato, dragi prijatelji, ne mojemo s nostalgijom misliti na prvog predsjednika doktora Franju Tuđmana koji je izvrsno odigrao svoju ulogu u prvom polovremenu i misliti da nam Bog ne može postati još boljeg predsjednika i vođu za drugo polovremenu. Vjerujem da je čovjek Tuđmanovske snage i onaj kome je namijenjena uloga drugog predsjednika u drugom polovremenu živ i da je među nama. Nažalost, otišao je malo prije. Ljudi koji će zajedno s njim napraviti ove promjene su također ovdje. I kad dođe njihovo vrijeme, oni će znati priuzeti svoju ulogu. Do tada mi ne bojemo postati beskosleni. Nego budimo kao Matatija koji je rekao, zar da sjedi beskosleni dok narod moj propada. Hvala vam lijepo i živjeli.